tradicijskim pjesmama i plesovima uživali su posjetitelji na završnici 55. ljeta Valpovačkog u dvorištu dvorca Pranda u Norman. Nastupilo je oko 400 folkloraša, a predstavilo se i domaće hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Valpovo 1905. koje je smotru otvorilo barenskom koreografijom. Nastupila su i kulturno-umjetnička društva iz Harkanovaca, Koške, Ladimirevaca, Narda, Ivanovaca, Marjančaca, Zelčina, Petrijevaca, Bocanjevaca, Starih Mikanovaca i Ogulina. Ljeto Valpovačko je najstarija i najznačajnija smotra amaterskog kulturnog stvaralaštva, a dobro je poznata i prepoznata manifestacija narodnog stvaralaštva kako u Hrvatskoj, tako i izvan njezinih granica.